Vran kamen jedan je od vrhova planine Vranice visoko oko 1900 metara. Na samom vrhu je neobična gomila kamenja po kome je on vjerojatno i dobio ime. Osim planinara i biciklista koji na ovo mjesto dolazi zbog fantastičnog pogleda, ovdje su tijekom ljetnih mjeseci pastiri odvajkada napasali svoja stada. U dolama ispod Vran kamena i danas je nekoliko pastirskih naselja. Jedno od njih su i gvožđanski stanovi gdje pastiri čuvaju preko 1200 ovaca. Čuo sam kao dijete, onda sam priuzela djeca dok sam ja radio u firmi. Pa sam dobio penziju, djeca se bave sviranjem i odaju, a ja ću nastaviti tradiciju čuvanuka. Kad je sezona ovdje, kad dolazite? Dolazimo krajem maja ili početkom 6. idemo oko 1.9. Ovdje imate tor, imate? Imamo tor, imam kolibu tu i krave i tako. Koliko vam je stado? Pa 120 kovaca, moji je 90 tuđi, nema puno, i moji 5-6 krava i bik i tako. U arhivu Fojničkog samostana zapisano je kako se misa u čast Svetog Ilije na Vran kamenu služi više od 200 godina. Ta tradicija je nastavljena i danas, pa se na ovom mjestu uz pastire i turiste okupljaju i vjernici iz susjednih mjesta Fojnice, Kiseljaka, Kreševa i Uskoplja. Već više od 200 godina na ovom mjestu fratri dolaze imati svetu misu. Tu se skupe vjernici iz Uskoplja, Brestovskoga, Busovače, Kiseljaka, Fojnice, Kreševa i od prije je već kako su čobani dolazili oko duhova, dolaze su ovdje sa svojim stadama, čuvali ovdje ovce, goveda, stoku i onda se vraćali za malu gospodinu. Onda su fratri dolazili tu nedjelja poslije Ilindana imati svetu misu upravo za njih. A evo sada i ovi planinari, turisti, ovi koji dolaze i gosti, recimo ovdje i sa fratarski staja dođu tu i budu svi zajedno na ovoj svetu misi. Zašto sveti Ilija? Pa eto, brdo je uvijek vezano za svetoga Iliju. Kada čitamo Bibliju, on je živio u 9. stoljeću prije Krista i njegovu zagovor su utjecali upravo ovi koji su čuvali ovdje ovce, dakle čobani, zbog da ih zaštiti od nevremena, od groma i tako dalje, jer ovdje su često nevrijeme i gromovi, pa zbog toga su se utjecali svetom ili njegovom zagovoru. Nije samo zaštitnik njih ovdje, nego i cijele Bosne. Čuvala sam po 300 ovaca, po 330. Gdje tu ovdje ste čuvali? U gožđanskim stanovima, ali sve smo obašli i ono tamo brda, Sikira se zove ono. Otkad pamtite mise ovdje? A mi se pamtim iz djetinjstva, dolazili smo ovdje na misu i onda su nam za vrijeme one komunističke vlasti zabranili, nismo dolazili. Onda je, čini mi se, 91. opet, neke godine, ne znam, ne sjećam se, opet bilo u prekidu, pa smo onda 91. ovdje došli. Kuplja, dolazim ovdje već 10 godina. Danas je došlo jedno 12 ljudi. Došli smo dijelom pješice, dijelom prevozom do luke. Dva sata pješačenja do ovdje. Tu smo bili svake godine i po zimi, po ljeti. Nas smo privlači običaj, vjera i tako. Prije 40 godina prečuvao sam ovce ovdje tuda po Dernečišću, gođanskim, otikoškim stanovima, na Vran kamen sam dolazio. Imamo lijeva rijeka dole i misa je se održavala prije samo ono za vrijeme dok su bili drugi, bilo je jedno vrijeme prekinuta misa ovdje, pa je posao opet početa misa. Koliko je bilo ranije ljudi u vrijeme kad ste vi čuvali? I prije, do sad, više je prije bilo mladež nego sada, sad ima samo stari više, a neko prije bilo puno mladi. Je bilo više ljudi nego sad? Nije bilo više, nije, ne, sad ima više ljudi, puno je. Svetu misu predvodio je kreševski gvardijan fra Ivan Pervan, a tema njegove propovjedi bila je odricanje od psovke. Fra Ivan je pozvao vjernike na zavjet da se odreknu psovke, kako na taj način ne bi gazili svoje svetinje. Uzmi dušu moju, jer nisam bolji od otaca svojih.